Tko je kriv za rat u Bosni i Hercegovini između Hrvata i muslimana? Ne znam. Ne znam, svi pomalo. Tko je više kriv? Svi pomalo. Tko je više kriv? Pa recimo da je bahatost Hrvata, arogancija, određene vrste tome jako doprinijeli, ali ni bosanski muslimani tu nisu bili potpuno čisti. Zato vas to pitam, jer će, koliko znamo, Slobodan Praljak i skupina koja je s njim otišla u Haag pokušati svoju obranu temeljiti na protuoptužbi da su Bošnjaci, odnosno muslimani, prvi počeli napad na Hrvate u Bosni i Hercegovini. Ja o tome znam sigurno manje od Slobodana Praljka i ljudi koji su u to vrijeme bili u Bosni i Hercegovini. Činjenica je da su se Hrvati u Lašćansovoj dolini godinu dana branili, da su bili opkoljeni i da je cijelo to vrijeme, doduše uz određenu proviziju, oružje ulazilo u Bosnu i Hercegovinu preko hrvatskih luka. Ne zna se otprilike koliko se uzimalo i ostajalo, koliko je išlo gore. Da su bili udomljeni Bošnjaci u hrvatskim hotelima, da je 1995. godine potpisana Splitska deklaracija o vojnoj suradnji sa tim istim ljudima s kojima smo ratovali. Jednom riječju, potpuni kaos. Tko je tu šta radio? Sa kojim ciljevima? S kojim namjerama? To je posao povjesničara. I to dug. Ono što ja mogu reći iz ove pozicije je da to bio jedan kaos u kojem se svatko borio, većina se borila za goli život, a neki za interese i novac. I ne znam šta bi više rekao o tome. Da, možda će malo grubo zazvučiti ova analogija i analogija uvijek nije zgodna. Međutim, znate što, sličnu argumentaciju i neki se srpske strane daju kad ih se pita za rat u Bosni i Hercegovini. Između JNA, između srpske strane i bošnjačke strane s druge strane, odnosno hrvatske s treće. Sličnu argumentaciju, to je bio rat svih sa svakim. A ne. Pardon, rat su počeli oni. Da. Znate, uz sve naše strahove da će se povijest pisati ovako ili onako, da je Milošević umro pa eto neće biti optužnice, postoje neke činjenice. Umro je i Hitler prije suđenja, i Göring, i Himmler, pa ih je povijest nakitila kako ih je već nakitila. O Slobodanu Miloševiću neće se pročitati ni jedan članak u ozbiljnim svjetskim novinama, a da uz njega ne ide atribut balkanski krvnik. Uz Tuđmana to nisu nikad pisali. Svojedobno ste izjavili da je Sanaderova stranka otprilike kao sekta u kojoj je riječ vrhovnog vođe neupitna. To i danas smatrate da je tako, HDZ kao sekta? Gruba riječ, postoje sekte koje su potpuno benigne, dakle, u sektama, dakle, nemaju nikakve kriminalne namjere i HDZ ne vidim na taj način, mislim. Ali da, sekta u kojoj postoji jedna neprikosnovenost vođe i jedno, pa ako hoćete, i fingirano, fiktivno zajedništvo, koje se u HDZ-u vidi kad se dogodi slučaj Glavaš. Do jučer vizionar, od danas parija i najveći neprijatelj. Kakve su vam ambicije? To sam vas htio pitati. Kakve su vam ambicije? Pa evo, već ovo što sam do sad postigao, recimo gostovanje u vašoj emisiji, smatram... Dobro, to je top, ali mislim iznad toga. Aha, to je top, a? To je top, u ovom trenutku to je top. Ali ja pred sobom imam i potvrdu svog legitimiteta u stranci na nekim sljedećim izborima, jer ponavljam, dok vas stranka ne podrži, ne da vam podršku, ne stane iza vas, vi u politici možete do određene točke, ne? I imam ambiciju na sljedećim parlamentarnim izborima biti na nekom vidljivom mjestu i onda aktivno doprinositi ostvarenju hrvatskog sna.